Duha Svetoga. Amen. Dajemo ti slavu, čast i hvalu, tebi podižemo ruke, tvoje ime slavimo. Dajemo ti slavu, čast i hvalu, tebi podižemo ruke, tvoje ime slavimo, jer velik si. Niko nije kao ti, Isuse, niko nije kao ti, jer velik si, činiš djela velika. Niko nije kao ti, Isuse, niko nije kao ti. Dajemo ti slavu, čast i hvalu, tebi podižemo ruke, tvoje ime slavimo. Dajemo ti slavu, čast i hvalu, tebi podižemo ruke, tvoje ime slavimo, jer velik si, činiš djela velika. Niko nije kao ti, Isuse, niko nije kao ti, jer velik si, činiš djela velika. Niko nije kao ti, Isuse, niko nije kao ti. Ti si Krist, Sin Boga živoga. Tako je odgovorio Petar Isusu na upit što on misli o njemu. Na upit što ljudi misle o tomu tko je Isus. Pa čuli smo kako su imali različita mišljenja, a Petar rekao ti si Krist, pomazanik, Sin Boga živoga. Možda ne razumijemo dobro poruku, smisao ove rečenice. Da je bolje razumijemo, evo pokušajmo si malo još prisvijestiti ovaj događaj koji danas slavimo. Svetkovinu apostolskih prvaka Petra i Pavla. Župnik reče na početku kako su neki od vas došli kao hodočašnici iz drugih župa. Hodočastiti znači hodom, svojim hodom častiti. Znači ja idem, hodam da častim. Koga? Koga sam došao ovdje častiti? Boga. Hodočasnik je onaj koji ide da časti, da slavi Boga. Zato smo mi došli danas ovdje. Jer Bog je među nama. Jer idemo na susret sa živim Bogom. Kaže Petar, ti si Krist, Sin Boga živoga. Hodočastiti. Na susret sa živim Bogom. Vidite, toga trebamo biti svjesni. Ja sam cijelo vrijeme misionar, evo nekako takva mi je dužnost, moja svećenička vani, pa sam doživio na zapadu svašta. Recimo, počinje isto okupljanje, dok sam bio u Njemačkoj jednoj župi, pa tako su nas učili na kursevima, kad ideš, moraš najprije reći, dragi vjernici, ja sam tako sretan što ste vi svi danas došli ovdje. I takvim sličnim formulacijama treba započeti misu. Naprimjer, ich bin froh, da svi da sind, tako nekako, ja sam sretan da smo mi ovdje. Ma tko sam ja? Šta ja ima biti sretan što ste vi došli? Pa ja sam jedan od vas. I tad sam shvatio kako, i zato ja to nikad ne činim, prije mise nikoga ne pozdravljam.
Koga ću ja pozdraviti, staviti na prvo mjesto? Pa tu je Bog. Mi smo došli slaviti Boga, a ne nekog čovjeka, ne neki sustav i tome slično. Vidite, zato đavo služi se tim da ove naše svetkovine, ova hodočašćinska slavlja, pokuša pretvoriti u, ne znam, nekakvu zabavu, u vašar, u sve ono što nije Bog. Vidite, zato mi hodočastimo da Boga slavimo, jer tu je živi Bog. I cijeli naš život nije ništa drugo nego jedno hodočašće k Bogu. Mi idemo Bogu u susret. Vi koji ste danas ovdje hodočastili možda prvi puta, pa niste znali put koji vodi ovdje. Pa ima tamo putokaza, piše, ne znam, Brajković, već kako je bilo tamo. Aha, putokaz, tom, a znam, tamo se ide. Ili nekog usput upitate, kud se ide tamo za onu crkvu? Svetog Petra i Pavla. Pa vam ljudi kažu, tim putem, lijevo ili desno. Vidite, isto tako u našem životu mi trebamo putokaze u našem životnom hodočašću. Trebamo putokaze, trebamo osobe koje će nam pokazati put, koje će nas uputiti. Takvi živi putokazi, izvanredne osobe koje nam pokazuju put Bogu, jesu današnji sveci koje slavimo, Sveti Petar i Sveti Pavao. Oni su izvanredni putokazi, živi putokazi našega života, puta hodočašća k Bogu. Mi smo danas ovdje, prvo ima to na svijesti, na susretu sa živim Bogom. Ali kako doći do njega, kako ga susresti? Služimo se poukom, iskustvima onih koji su već to iskusili, koji nam pomažu, evo kao što su Sveti Petar i Sveti Pavao. Znamo ko je bio Sveti Petar, to smo čuli svake godine, slušamo, samo malo si prisvijestimo. Znamo da ga Isus nazvao stijena, rekao mu je, ti si Petare, stijena, i na tebi ću sagraditi svoju crkvu i neće je vrata paklena nadvladat. A sjećamo se poslije, nakon toga što mi Isus rekao, kako je Petar postupao. Petar zatajio Isusa. Bio je blato, ne stijena. A mi jesmo stvoreni iz blata i zemlje. To smo. To je on na sebi prepoznao. Kad je plakao, kad je 3 puta Isusa zatajio. Ali se itekako pokajao. Za te svoje propuste, za izdaju Boga. I to kajanje je pomoglo da on doista postane to, kako je Isus nazvao, da postane stijena. Čvrst. Spreman, sposoban i svoj život položiti za Isusa. Vidite, i mi ćemo se naći bezbroj puta u situacijama kao Petar da pokažemo svojim svjedočanstvom da li mi to jesmo što govorimo da jesmo, da smo kršćani, da smo vjernici, da smo sinovi Božiji. To ćemo 1000 puta može zatajiti. Doživio sam recimo kako se naši stide pozdraviti hvaljen Isus i Marija. Reče mi guten tag, reče mi svašta, samo reče hvaljen Isus i Marija. Mi danas nekako se vriježilo kad se susretemo, kažemo dobar dan. Jedan drugom, dobro jutro. Pa to je lijep pozdrav. To je poganski pozdrav, ništa to nije loše. Ali naš je pozdrav hvaljen Isus i Marija. To je naš pozdrav.
Nemojmo se toga stidjeti. Kad sam predavao gore vjeronauku u jednoj njemačkoj gimnaziji i sada imali smo nakon toga nekakve zajedničke tamo sastanke, pa jedna učiteljica, ona je poučavala djecu kako treba živjeti danas i tako je počela govoriti kako današnji neki roditelji, među kojima su Hrvati, Turci, ne znam, Albanci, kao da su oni prestrogi, ne daju svojoj djeci da iziđu, da se provesele i da žive svoj život. I tako ona je u tom stilu pričala, govorila. Jel? Svi su šutjeli, jedan mali Turčin ustada se i kaže njoj: ja mislim skroz drugačije od toga što vi govorite. I mali sjede. Dakle, on se nije slagao s tim što ona govorila da mladi trebaju živjeti, uzet ću riječ, tako kako im se danas nuka, razvratno. Da ne trebaju slušati svoje roditelje. Da imaju svoja prava, telefon. Ako i otac ružno pogleda, može nazvati tamo telefonom, reći: mene moj otac, ne znam, ja progonio, već šta sve ne radi. To može biti. Ali to nije tako. Jer postoji 4. Božja zapovjed: poštuj oca i majku, da dugo živiš i dobro ti bude na zemlji. Nisi ti iznad oca. Ne možeš ti biti pametniji od svog oca i majke i uzeti u svoje ruke ono kako ti hoćeš i što ti hoćeš. Jer imaš njihovo iskustvo i oni ti žele samo dobro. I tako i mi. Ne možemo reći: Petar, ma to je on živio svoje vrijeme. Ma njegovo iskustvo može meni pomoći. On je pogriješao, on se pokajao i Bog mu je oprostio. Kajao se za svoje grijehe. Kajao se. To je vrlo važno. Tamo gdje se učini grijeh, a za njega se čovjek ne pokaje, tu se nastani Sotona, đavao. Nije uzalud 10 Božjih zapovjedi: ne ubij, ne ukradi. Kaže, svađaju se u kući muž i žena. Zapitaj se koliko imaš u kući ukradenih stvari. Mada imaš jednu iglu ukradenu, nema u tvojoj kući mira. Nema. A kamoli, ne znam nija, ne da baš šta sve ima u ljudi, jel? Mrziš brata ili sestru ili susjeda, neće tvoja djeca imati blagoslova. Neće se moći udati ili oženiti. Neće. Ne može ako ti mrziš. Ne može na mržnji opstati svijet, nego na oprostu. Kaže mi jedan, imam brata, rekao mi to prije nekoliko godina, ali kod podjele roditelji krivo učinili i njemu dali bolji dio zemlje, bratu, a njemu ostavili lošiji. I njegova žena i on to ne mogu nikako prihvatiti. Nikako ne mogu to oprostiti. Nikako. Šta imaš od toga, kažemo ja? Nemaš ništa. Ni ti, to je samo prokletstvo. Hoćeš tu zemlju ponijeti sa sobom? Nećeš. Nećeš. Sigurno nećeš. Pusti, oprosti. To nas uči Sveti Petar. Pokajat se. Oprosti. I onda ćeš biti stijena. Onda ćeš biti stijena. Onda ćeš biti i ti crkva. Onda ćeš biti i ti crkva. Mi jesmo crkva. Jedan drugi završio rat ovdje, u našem području. Teško, između nas i muslimana. Kako do toga došlo? Prepuštamo Bogu. Kaže meni, ne mogu smisliti muslimane. Ja kažem, ne smiješ mrziti, ja to mogu samo reći. On mi reče da nisi svećenik sad biti dobio. Dobro, hvala Bogu. Prošlo od toga dosta. Davno je to bilo već. Ja danas
njegove ćerke udane, sve za Turčina, za muslimana. Zašto? Ajde sad mrzi. Ajde sad mrzi svog unuka. Ne možeš. Znači, ne smiješ mrzit. Ne smiješ mrzit. On je meni učinio zlo. Jest, on će za to zlo odgovarati. Ali ti ne smiješ mrzit. Kada rimski car Neron naređuje progon kršćana, dakle da ih se žive baca lavovima, da ih se ubija, što kaže sveti Pavao tada kršćanima, što im govori? Nije rekao mrzite cara, napravite atentat, nije to rekao. Nego šta je rekao sveti Pavao? Molite za cara, molite za toga koji vas progoni. I kršćani su ga poslušali. I molitva ne može propast i nije propala. Propalo je to rimsko pogansko carstvo, propali rimski carevi, a crkva je pobijedila i kršćani. Evo već preko 60 godina i više od 60 godina imam svoje svećensko iskustvo i kad dođem na neki teren kao nama je ovdje i prije mi se osjetim težinu. Ja bi najradije se pokupio, prekrstio i otišao. Jer osjetiš težinu prostora. Osjetiš ljude pune mržnje, sebičnost, zavist, laž, bludnost, svega. Osjeti to čovjek. Osjetiš, teško je takav prostor. Teško je tu nešto reći. Teško je tu propovijedati. Teško je tu naći pravu riječ. Vrlo teško. Zašto je takav čovjek? Pa zato što ga je zavodnik prevario. Kaže mu, eto onaj ti je ubio brata, onaj ti je oteo zemlju, onaj te otjerio, političari te varaju i danas nas najviše varaju i zavađaju preko političara. Ma pustimo političare, mi služimo Bogu. Pustimo careve, caru carevu, mi služimo Bogu. Sjetimo se, mi smo danas došli ovdje, mi smo hodočastili da Boga častimo i slavimo. To je prvo, a sve ostalo drugo. Sve ostalo onda može, sve ostalo možeš. Kaže Pavo, molite za cara. Nek digne ovdje ruku ko je od vas ikad pomolio za muslimana. Ko je se od vas pomolio za susjeda muslimana? Čekaj. Aj sad ovako. Za 100 godina, recimo za 50, dođeš pred svetog Petra i kaže Petar, ti Ivo i tvoj susjed Ahmed u istu sobu. Šta što onda? Šta što onda reći? Bog ljubi sve ljude. Sve stvorio. On nema te razlike. Onaj Srbin, onaj Hrvat, ne znam, onaj musliman, onaj ovo, ona. Nema to kod njega. To smo mi donijeli. To je naš. Bog ljubi svakog čovjeka. Jer da ga Bog mrzi, odmah bi ga ubio. Više da nije. I ne samo to. Od nas će se kršćana daleko više tražiti nego od Ahmeta, nego od Čankaj nekoga tamo iz Kine, jer oni ne znaju šta mi znamo. Oni nemaju putokaza, oni nemaju osoba kao što mi imamo. Nemaju Petra i Pavla, nemaju to. Mi to imamo, mi to znamo. Od nas će se daleko da i više tražiti. Što znači? Eto oprost. Oprosti čovjeku. I što još? Ma pomoli se za njega. Kad se pomoliš za njega, tam jedno iskustvo, jedna žena dolazi, kaže, sin joj se nije javio već godinama, nije daleko od nje, gore su sretali u Njemačkoj, jel? Tako, krenuo za svojim društvom, zaboravio roditelje, jel? Tako, da Bog dam ovo, da Bog, stani, rekao, nemoj to predavno govoriti, da Bog da ovo, da Bog da ono. Pa on je, pa jest, sve jest, udarovo te, otimo te novce, sve znam, sve sam rekla, ok, drogu uzima, sve znam. Kaže, za njega pomolila Bog. Kaže, ne bi se za njega ni papa izmolio. Ma čekaj, papa za njega ne treba moliti, nego ti koja smo mati, ti za njega trebaš moliti.
Hajde. I žena poslušala. Počela se moliti za njega, kako sam je malo uputio je, a ne da ga kori, da ga proklinje, ne. Nego ga je molila prepuštajući ga Božje ruke. Molila ga kao onaj otac kad ima 2 sina, pa onaj otišao jedan. Ako sinko, samo ti ide, ali za njega se moli, jel? Dakle, počela se srcem i svoje dijete predavala Bogu. Jer ne možeš ti svojom brigom svoje dijete spasiti, ne možeš. Samo ga možeš ubiti. Nego prepusti ga u Božje ruke. Bože, evo, to je moj sin, to je moja kći, ja molim za nju, stavljam je tvoje ruke, pred tvoj oltar donosim. Vi ste danas došli ovdje, sve donesete pred oltar, pred Boga, su svoji djecu sebe. Tako je molila i što? Nije prošlo dugo, zove mene, kaže, sin me nazvao telefonom prvi puta. Ja, znam. To će se i dogoditi. Eto, braćo i sestre, na ovu svetkomu danas bi se moglo govoriti, pa to su veliki uzori, Petar je puno, cijeli dan bi mogli govoriti. Znam kad sam bio u Africi, tamo poslije jednog kolege, pa on reče, tamo misa traje tako do 4 sata. Kad bi ja sad ovdje propovijedao sat vremena, rekli bi, ma ko onoga dovede, što nikad stat, nikad kraja. A oni 4 sata slave i hvale Boga. Evo ovako recimo, koliko vi možete, po vama, koliko bi misa trebala trajati? 15 minuta. 40 minuta. 40 minuta. Dobro. Daj mi recite ovako po vama, koliko bi trebalo trajati jedna svadba za vjenčanje? Po vama, koliko dugo? 3 sata. Dan. Gledaj, vidiš, znači naću vremena za ljudsku, naću 2-3 dana ću naći. A za Boga, a sjetimo se, mi smo kodočastili da Boga susretnemo, živog Boga, i puno mi je koliko? 40 minuta. Evo ako išta se od ove danas svetkovine ponesemo u svojim srcima, ovu svijest da smo došli na susret sa živim Bogom i da se naučimo izdvojiti svaki dan jedno vrijeme, barem 5 minuta, znam, sad ću ja završiti, 5 minuta ujutro i 5 minuta barem navečer za živoga Boga. I vidjet ćete kako će naš život krenuti drugačije, kako ćemo mi, kojima sve smeta, ne volja susjed, ne volja ovaj, ne volja onaj, bit će sve drugačije, dakle, jer ćemo od blata i mi postati stijena, postati apostoli današnji, kao što su nam bili nama primjer sveti Petar i Pavao. Amen. Hvaljen Isus i Marija.